Dobar dan svima, gledate emisiju Priroda i društvo. Danas vas vodimo u Samobor na humanitarno trčanje, posjetili smo izložbu meda Krapinsko-Zagorske županije, te otkrivamo kako pobijediti glavobolju. Upoznajmo vas s blagodatima mrkve i donosimo recept za ukusan umak za tjesteninu. Samoborci su opet trčali za one kojima najviše treba. Na velikoj humanitarno-sportskoj akciji okupilo se više od 500 sudionika s ciljem prikupljanja sredstava za pomoć štićenicima udruge Nova budućnost. Velika srca po peti put su potrčala Samoborom. Prostor stare vojarne Taborec ispunili su trkači koji su u humanitarne svrhe nizali krugove. Akciju organizira Klub cestovnog i planinskog trčanja Samobor kako bi štićenicima udruge Nova budućnost uljepšao blagdane. Krug iznosi 720 metara i mogu sudjelovati svi koji žele. Dakle, nije bitno trčati, bitno je sudjelovati, istrčati, prošetati, jednostavno doći, dati svoju donaciju i pomoći na taj način. Donacije su dobrovoljne, dakle svatko daje koliko želi, koliko može. Nas podržavaju i udruga i sindikat kontrolora letanja, tako da uz ono što mi prikupimo ovdje, oni će dati još svoj doprinos za svaki istrčani krug. Prošle godine smo prikupili zajedno preko 30.000 kuna, pa evo, ove godine se nadam da će biti isto tako. Ta djeca svakako trebaju pomoć, a ovo je i doba godine kad obično ljudi pomažu jedni drugima, pokušavaju napraviti neko dobro djelo. Ta djeca su tu nama i susjedi, mi obično tu treniramo, a oni su, znači, njihova kuća, te udruge Nova budućnost je na samom rubu bivše vojarne i evo, došlo je do takve suradnje i mi se veselimo jako tome, a i djeca se vesele. Udruga skrbi o djeci bez roditeljske skrbi, imamo 30 štićenika u Samoboru, u tri kuće i na ovaj način mi zapravo pomažemo da i njima bude ljepši Božić, da im se kupi božićni darovi i sve ono što uz to ide. Iako se temperatura ovo nedjeljno jutro spuštala ispod ništice, mnogi su izašli iz svog toplog doma kako bi pomogli onima koji su zbog raznih okolnosti svoj dom morali napustiti. Ovo je savršeno vrijeme za trčanje, suho je, hladno je, inače pravi trkači, znači najveće svoje trkačke treninge i zimske baze ne bez veze rade po zimi kada je hladno, tako da u principu, evo, ja se bavim 33 godine trčanjem, uvijek mi je bilo najdraže trčati po zimi. Puno lakše i ljepše nego u ljetu na 35 stupnjeva. Ovo je idealno za trkače. Malo je sad na početku, malo zima, međutim kasnije je sve super. Tada, evo, prije ručka, zašto ništa ne pravi, ništa pametno je? Ne? Evo, zbog djece. Da oni vide kako je to pomagati drugima. I kako je bilo, koliko ste otrčali, koliko ste zadovoljni, što je bilo najteže? Početi. Najteže je početi doći, a sve ostalo je ono, super. Se morao odreći mise, jer sam želio stvarno, volim trčati. Prvo sam trčao za dijabetes, a sad za djecu iz doma. Volim pomagati, ovo mi je druga trka. Prvo je bilo 2 km i bio sam tak negdje 10. 9. Volim trčat, volim, bavim se sportom u RK Rudaru, rukometni klub. I evo, ja i tata ono, tak, pomažemo drugim djecima koji imaju dijabetes, koji ne mogu, ne znam, koji su u invalidskim kolicima, koji nemaju mamu i tatu, koja su bez doma. Pa smo se odlučili, eto, otrčati 2-3 kruga, tek toliko da pomognemo toj djeci. Humanitarnom trčanju pridružili su se ljudi svih uzrasta. Ima sudionika, vidim od najmanjih do, znači, onih koji su već debelo u nekakvoj, kako se ono kaže, trećoj životnoj dobi. Uopće za trčanje onako nije bitno, a pogotovo ne za ovakvu jednu akciju. Ljudi bi se iznenadili jer danas mnogi ljudi koji imaju, ne znam, 50, 60, pa čak i 70 i 80 godina trče s većom lakoćom nego što to rade, nažalost, mladi od, ne znam, 15-20. Iako nam se sve više priključuje i mladih ljudi u, znači, našim trkačkim programima. Iako su se neki istaknuli brojem otrčanih krugova, ova akcija ipak nije bila natjecateljskog karaktera. I onako se u životu stalno natječemo i
red je ako želimo znači malo nekome pomoći, da to bude jedan timski rad, da to ispadne kao jedan zajednički trening, druženje, zabava. Sudjeluju amateri i profesionalci, nagrada nema. Dakle, ono što je bitno, nagrada je svima zapravo ovaj lijepi doživljaj. Djeca su ovdje s nama iz Nove budućnosti, oni trče s nama i vjerujem da je svima najveća nagrada osmeh na njihovom licu. Donacijama sudionika prikupljeno je 16.885 kuna te 7.000 kuna u poklon bonu kontrolora letenja, koji će još i kupiti božićne darove za svih 30 štićenika i tako udvostručiti iznos prikupljen na samoj manifestaciji. Stigli su nam hladni mjeseci, a s njima i potreba za jačanjem imuniteta. U tome nam je najbolji saveznik med. Koji god da odaberete, nećete pogriješiti. A priliku da vidimo one najbolje, imali smo na izložbi meda Krapinsko-zagorske županije. Ovogodišnje 17. ocjenjivanje i izložba meda Krapinsko-zagorske županije održana je prošlu subotu u Majču u organizaciji Krapinsko-zagorske županije u suradnji sa Savezom pčelara udruga Krapinsko-zagorske županije te domaćinom općinom Mače. Meni je osobno izuzetna čast bila što nam je ukazano to povjerenje da se upravo ova manifestacija održi u Maču. Jako sam ponosna i na svoje Mačance, na Mačansku udrugu medara koji su sada proslavili ove godine i 20. obljetnicu postojanja, koji su vrlo aktivni, a sama udruga broji preko 50 članova. Pa mi svakako potičemo kroz svoje natječaje za udruge i ove godine smo upravo povećali i svotu sredstava koje su dobili putem natječaja. Tako da vidim da raste i broj članova, a i zainteresiranih ljudi. Kao što znamo, nekako ljudi traže i alternativne načine i liječenja i života i sve su više zainteresirani za upravo domaće proizvode kao što je med. Na natjecanje je dostavljeno 908 uzoraka meda. Nakon provedenih analiza uzorci su razvrstani na 76 uzoraka bagremovog meda, 9 uzoraka cvjetnog meda, 8 uzoraka kestenog meda, 3 uzorka lipovog meda, 1 med od divlje trešnje i 1 od lipice. Upravo ovo područje itekako je prepoznato prije svega normalno po bagremovu medu i sami ste vidjeli iz podataka da od 98 pristiglih uzoraka samo, ponavljam ono pod navodnim znacima, njih 78 je bilo bagremovog meda i vidjeli ste i vezano za samu senzoriku i samu analitiku koja je provedena da je i najveći broj upravo i zlatnih odličja bilo u toj kategoriji. Zagorje je značajno po brežuljkastom području, što izuzetno utječe na medenje bagrema kao biljne vrste. Razgovarajući sa našim proizvođačima, zapravo nitko nema nekih velikih problema za plasman svojih proizvoda. Ovaj program koji ide sada u škole da svi učenici prvih razreda imaju takozvani medni dan i da svi dobe jednu bočicu meda je izuzetno bitno i zbog same edukacije da je med kao zdrav proizvod. A ono što mi sada radimo to je zaštita bagremovog meda Zagorskih bregi, predali smo na nacionalnu zaštitu. Čim se ona završi, krećemo na europsku zaštitu i izuzetno bitna je prepoznatljivost. Mi smo to sa našom zaštitnom markicom već napravili prije nekoliko godina. Sada ide nacionalna staklenka i vjerujem da će ta kombinacija biti dobitna za plasman našeg izuzetno kvalitetnog meda i na treće tržište. A ono što bi ja sad svakako istaknuo i dalje, nismo ni bezrazložno išli u biti u zaštitu izvornosti, jer to je, ponavljam, ona najviša instanca u zaštiti prehrambeno-poljoprivrednih proizvoda, jer uvijek naglašavam razlika između zaštite zemljopisnog podrijetla i zaštite izvornosti se razlikuje u tome da kod zaštite izvornosti sve te posebnosti morate potvrditi u biti znanstvenim također dokazima, znači znanstvenim radovima koji su se proveli na takvim uzorcima meda i normalno opet tu posebnost povezati sa normalno područjem, sa klimom, sa konfiguracijom, da tako kažemo, terena, jer upravo treba istaknuti Zagorje kao jedno isto značajno područje što se tiče tih brežuljkastih terena i itekako, možda ovako na prvi pogled ne izgleda, ali itekako utječe na medenje ove zanimljive medonosne biljne vrste.
Ukupno peti puta, a treći puta zaredom, šampioni dobitnik zlatne medalje Josip Hrog sa Bagramovim medom za koje je osvojio maksimalnih 20 bodova. U biti nema nikakve tajne. Pčelo uvijek napravi dobar med, samo treba ga dobro, pčelo dobro sve odraditi i onda je to to. Treba sačekati da med zazori, ne prenaglo vrcati, da bude prerijedak. Česta izmjena sača, ja mijenjam više od polovice sača svake godine, tako da ono tamno sače ne pofarba ovaj bagrem i onda je dobijem ovako svjetli i gusti met. Košnice su stacionirane u Štupari, a vozim ih po cijeloj Hrvatskoj, znači Novska, Hrvatska Kostanica, Osijek, u Lici dolje i tako. Pa naš zagorski met ne da je najbolji na području Hrvatske, nego i u čak i možda u cijelom svijetu. Evo, dokaz je to da na prošlom ocjenjivanju u Semiću isto bio šampion. Između od 200 i nešto uzoraka bilo gore u Semiću, pa sam s bagrevom medom bio šampion gore. Drugo mjesto pripalo je Darku Milinkoviću, dok je treće mjesto osvojio Željko Zozoli. Štićit ćemo med naš zagorski i na nivou Europe i to će biti jedan veliki ponos za naše pčelare zagorske i ujedno dobit ćemo na jednom brendu i naravno i na toj cijeni, jer stvarno je ovaj med izuzetan, što možemo i zahvaliti našoj okolini, našoj prirodi. Praktički imamo netaknutu okolinu, zdravu okolinu, a to su sve preduvjeti za kvalitetan med. Naša udruga iz Konjšćine, Nektar iz Konjšćine, i dali smo najviše uzoraka na ocjenjivanju, to je svake godine smo dajemo najviše uzoraka i naravno najviše zlatnih medalja, a i iz naše udruge potječu šampioni ne samo u županiji, nego na međunarodnoj ocjenjivanju meda i s ponosom mogu reći da imamo čak i svjetskog prvaka koji je prije par godina bio na ocjenjivanju u Ljubljani. Ljubljana je bila domaćin Apimondije i na toj manifestaciji imamo iz Konjšćine i svjetskog prvaka u kvaliteti bagremog meda. I sastojne koje se nalaze u području Krapinsko-zagorske županije su također zanimljive iz jednostavnog razloga što je veliki broj upravo bagremovih sastojina pod, da tako kažem, nije pod državnim vlasništvom, već je u privatnom vlasništvu i samim time se tu na neki drugačiji način, da tako kažemo, gospodari i jednostavno upravo te sastojine itekako utječu na ovu izvrsnost bagremov megda sa ovog područja. Predsjednik Saveza pčelarskih udruga Krapinsko-zagorske županije Zdravko Bedeniković obratio se ukupljenima prije same dodjele priznanja, a dodijeljeno je ukupno 34 zlata, 23 srebra i 19 bronci za bagremov med. Za cvjetni med dodijeljena su 2 srebra i 7 bronci, za kestenov med 5 zlata, 2 srebra i 1 bronca, za med od lipe dodijeljeno je 1 zlato i 2 srebra, za divlju trešnju 1 srebro i za lipicu 1 zlato. Nema čovjeka koji barem jedanput nije imao u svijetu sve rašireniji problem glavobolju. Kako bi saznali nešto više o tipu glavobolje koji nas mori i kako se protiv nje boriti, otkriva nam neuropsihijatrica i članica Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Vida Demarin, koja je u sklopu građanskog utorka održala predavanje u Samoboru. Od glavobolje u Europi boluje 50 milijuna ljudi. Preko 90% glavobolja spada u primarne, koje nisu opasne po zdravlje, ali narušavaju kvalitetu života. Najpoznatija i glavobolja koja uzrokuje najviše problema je naravno migrenska. Migrena kao glavna vrsta te primarne glavobolje ima svoje karakteristike. Ona dolazi u napadajima, znači javi se jedno vrlo jaka, obično jednostrana bol iza oka, koja se može i u sljepoočici može se širiti prema straga u zateljak. Obično je praćena i mučninom i ljudi moraju povraćati tada i to je vrlo neugodno i zapravo se moraju osamiti u neku zamračenu sobu jer ne mogu praktički funkcionirati u svakodnevnom
svom životu. Naravno da još ima i nekih u samoj migreni nekoliko vrsta, postoje takozvane migrene sa aurom, to znači da prije no što se javi glavobolja, se javi neki neurološki ispadi, zapravo jedna ovako nelagoda u području iza prsne kosi i oko želuca, pa sa širenjem nekog trnjenja u ruke, u noge, dakle to su ili isto vidni simptomi, znači mogu ispadi u vidnom polju se javiti. Može se to isto dosta karakteristično da se javi prolazna sljepoća, ali koja je praćanja sa onak cik, cik, cak nekim kao fortifikacijski bedem, to tako se opisuje, linijama svjetlićim u vidnom polju, a okolo je sivilo. Znači, to se ljudi strašno prestraše, jer to je, ako se prvi put dogodi, ne znaju o čemu se radi, jel? Pa misle da je to možda nešto s okom povezano, a to je zapravo baš zbog tih električnih impulsa koji se na krivi način šire, se onda aktivira i taj dio u vidnom polju. Iako nije opasna po zdravlje, migrenska glavobolja sprečava nas u obavljanju dnevnih obveza, pa je potrebno liječenje. Treba svako uzeti lijek što prije koji može pomoći. Kod migrene postoje specifični lijekovi. Najbolje je odmah, dakle već kod prvih simptoma, obično se počinje sa recimo acetilsalicilnom kiselinom ili kasnije nesteroidni antireumatici. To su neki prvi lijekovi. Prva linija. A ako to ne pomaže, onda postoje sad specifični lijekovi baš za migrenu, to su lijekovi iz grupe triptana. Znači, oni su blokatori određenih receptora u mozgu i oni onda učinkovito djeluju. U Hrvatskoj su tri triptana registrirana, zolmitriptan i sumatriptan i rizatriptan. Znači, može se naravno uz konzultaciju liječnika i na recept to sve dobiti i onda uredno liječiti. Osim migrene, u grupi primarnih glavobolja najraširenije su tenzijske. To već samo ime kaže, znači zbog određene napetosti mišića koji se hvataju straga i zatiljka na vrat, pa ljudi koji često sjedeći rade imaju napetost straga u zatiljku, koji su na kompjutoru u nekim stresogenim zanimanjima ili imaju stezanje po obliku obruča oko čela. Znači oko čela pa straga prema zatiljku i to je ta tenzijska glavobolja. Ona nije u napadajem, ona je konstantna, ona gnjavi, pritisak je jedan stvarno neugodan, obično nema povraćanja niti nikakve mučnine, nego se samo radi o takvom pritisku jednom, ko da vam je neko steže obruč oko čela i glave. I tu da treba paziti da se raspozna da možda nije uzrokovana sa problemima sa sinusima, jer u predjelu čela se može desiti i glavobolja koja je uzrokovana sa upalom sinusa. 10% glavobolja spada u sekundarnu skupinu, a one su uvijek uzrokovane nekim drugim procesima i bolestima koje se odvijaju u našem tijelu. Dakle, već sam spomenula sinusogenu, to je već znači jedna od sekundarnih glavobolja česta, onda može biti zbog problema sa očima, dakle može se javiti kod glaukoma, to je onaj povišeni tlak u očima, pa tu je vrlo česta glavobolja. Ili kod nereguliranog, ako ljudi imaju krive naočale ili nemaju naočale, kod astigmatizma, to je slabovidnost, ili kod dalekovidnosti i kratkovidnosti, znači ako nemaju to regulirano, i kod, rekao sam već, glaukoma, to je bitno da isto se tu uz pomoć okuliste vidi šta je tu u podlozi. Onda postoje, može biti recimo kod temporomandibularnog zgloba, ovaj zglob između gornje i dolje čeljusti može biti nejednako na lijevoj i desnoj strani, da se prenaglo zatvaraju zubi kad se grize hrana i guta, pa onda to može isto izazvati jednu vrstu glavobolje koju se treba onda naravno prepoznati. Onda još postoji i puno opasnije glavobolje kao rezultat moždanog udara ili krvarenja u mozgu ili tumora, ne daj Bože, u mozgu ili upale moždanih ovojnica, to je meningitis, pa encefalitis, znači to su sve onda recimo bolesnici koji bole od bolesti bubrega pa su na dijalizi, često isto mogu imati glavobolju zato što im se izmjenjuje onda sve one tekućine u organizmu. Evo, niz, nažalost, i trauma, evo, to moram naglasiti, posttraumatska glavobolja, ljudi koji su možda stradali u saobraćajnoj nesreći ili udarili se u glavu ili nešto tako, mogu poslije imati često posttraumatsku glavobolju, pa kad se mijenja vrijeme, onda se svi tuže da ih boli glava. Eto, kad je južno vrijeme. Kako bi prepoznali o kojem tipu glavobolje se radi, liječnicima je potreban opis boli,
te popis dnevnih aktivnosti tog određenog dana. Stalno sugeriramo ljudima da vode, da zabilježe koji dan u tjednu ih je bolila glava, šta su taj dan jeli, da li su neku posebnu aktivnost imali, su bili umorni, ili imate razne trigere, tako zvane, znate, one otponce koje dovode do toga da se javi glavobolja. Može biti nakon, ne znam, neprospavane noći, nakon dugog gledanja na kompjuteru. Kad se vikendom, kad se ljudi potpuno opuste, se java migrenska glavobolja, a onda zapravo cijela familija pati, svi viši na izgled, da mama doma sa oblogom oko glave mora ostati. Iako se glavobolje teško možemo zauvijek riješiti, postoje neke smjernice ovisno o vrsti glavobolje koje možemo slijediti kako bi one bile što rijeđe. Nekom promjenom u životnom stilu, određenu vrstu hrane, izbjegavati ili se njoj više posvetiti. Tjelesna aktivnost je super važna, znači onda programi neke tjelesne aktivnosti tipa vježbanje, hodanje, joga, koja je isto tako dosta kompleksna aktivnost. Dakle, to sve može i jako je bitno riješiti se na neki način stresa. Mislim, to je lako reći, a zapravo je vrlo teško postići jer svi živimo u interakciji jedni s drugima i u stvari se često dogodi da zbog nekog razloga se ljutimo, eksplodiramo, nesretni smo, žalosni smo, to se sve može u jednom razgovoru, razumijevanju i komunikaciji riješiti. Prema istraživanjima, Hrvati pate od glavobolja više od europskog prosjeka, a čak 18% žitelja Hrvatske boluje od migrena. Stoga je bitno ne zanemarivati problem i informirati se o tipu, uzrocima i načinu sprječavanja glavobolje. Danas pričamo o mrkvi, korijenastom povrću koje se uzgaja već preko 1000 godina. Samonikla je to biljka porijeklom iz Europe. Većina nas je upoznata s mrkvom narančaste boje, no postoji i ljubičasta crvena, žuta i crna mrkva. Upravo njezina boja ukazuje da je bogata beta-karotenom. On se u tijelu pretvara u vitamin A, snažan antioksidans koji igra ključnu ulogu u održavanju zdravog vida, kože i neuroloških funkcija. Beta-karoten zaslužan je i za jačanje našeg imuniteta, te štiti od infekcija i raka. Ovo povrće bogato je vitaminom C, koji pozitivno djeluje na zdravlje zuba i desni. Grickanje mrkve skida ostatke hrane sa zuba, a pored toga potiče i lučenje sline, koja vraća i uravnotežuje kiselost u ustima i sprečava pojavu karijesa. Mrkva štiti kožu od štetnog utjecaja sunčevih zraka i obnavlja oštećeno tkivo, djelujući kao prirodna zaštita kože. Osim toga, zaslužna je za lijep ten jer sprečava pojavu akne i ujednačava ga. Zbog vitamina C potiče i razvoj kolagena, koji koži pruža elastičnost i sprečava pojavu bora. Svježa mrkva može se naći tijekom cijele godine. Nije skupa, može se jesti sirova ili kao dodatak jelima. Može se kuhati, pariti, peći, sušiti, roštiljati ili pirjati. Ili pak dodati u salate, juhe, zimnicu, deserte ili sokove. Zbog svoje arome slaže se i sa slanim i sa slatkim jelima. Mi smo se danas odlučili za slanu varijantu i pripremili ukusan umak od povrća i tjesteninu. Pa dobar vam tek!
Bilo je to sve za danas. Vidimo se ponovno za 2 tjedna s novim receptima i savjetima. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!